Nažalost, ja nemam ništa novo, niti reći, niti poručiti. Mislila sam da će ova tragedija biti na neki način i opomena za sve u ovom gradu, prije svega za mlade koji su skloni, da kažem, i delikvenciji i nasilju, ali evo, znamo i svjedoci smo svakodnevnih situacija da se takve stvari ponovno i dešavaju i događaju, tako da ova tragedija koja se desila s mojim Denisom, po meni, zapravo nije tako bila jasna poruka, jer slučajevi se ponavljaju. Deset godina je prošlo, malo toga se promijenilo. Dakle, godina prolaze, sa emotivne strane nama naš prijatelj fali, nedostaje, kako prolazimo, već smo svi odrasli ljudi praktično. Svaki put je u mislima da je on tu s nama, kako bi to bilo i gdje bi nas život odnio. I stalno je u mislima. Nažalost, prisutno je vršačko nasilje i bilo koja vrsta nasilja na našim ulicama, grada i države je prisutna. Udruženje se trudi kroz svoj rad, prije svega s mladima, da razvije svijest da nasilje nije nikada ni u kom smislu rješenje, niti ikakav način izražavanja mladih kako bi trebalo da žive.